Hvala predsjedavajući. Pa htio bih reći da iduće godine na naplatu dolazi valjda 35 milijardi kuna duga preračunato u stranu valutu. Od kuda država, odnosno vi kao ministar to planirate vratiti kada nemate dovoljno novaca ni za trenutne proračunske rashode? To su jedna ozbiljna pitanja, to su jedne ozbiljne brojke. A ovo čime se vi bavite ovim vašim reformama ja ne znam zapravo kako to nazvati. Bavite se pretakanjem iz šupljeg u prazno da li će koja tisuća ići lijevo ili desno, da li će ići kuna gore ili dolje, a ove milijarde to vama nije bitno i jednostavno rezultat ove reforme koje vi nama sugerirate kao neophodne, nužne i ne znam ni ja kakve u biti će biti nažalost nikakav kao što su i sve prethodne reforme koje je HDZ radio, a nažalost i SDP jer osnovni uzrok naših problema u državi nije sama visina stope poreza na dohodak ili ne znam autorski honorari i šta već, već je uzrok u ulozi centralne banke, a vi i dalje dame i gospodo bježite od toga već 22 godine od '94. i zapravo se skrivate od tog problema, a taj problem će i vama i nama svima kad-tad skinut gaće, odnosno doći na naplatu jer svi znamo da imovina države iz dana u dan se smanjuje, najavljujete i nove rasprodaje, a dug države na duge staze samo raste i naći ćemo se kad-tad u procjepu iz kojeg će jedini izlaz biti takve ekonomske mjere kakve naš narod još nije vidio i kakve nije iskusio i koje će biti usmjerene lažno s tim da se kao problemi riješe, a zapravo će se kriza samo produbljavati i bijeg ljudi iz zemlje će se nastaviti i blokirani neće biti deblokirani, znači ne rješava se ništa. Hvala.